Znači, vi ste Hrvat iz Mađarske? Da, tačno. Svaka čast. Mađarski Hrvat. Mađarski Hrvat. I šta jedemo danas? Gra u zemljenom loncu, to je domaća šunka, suvomjesni proizvodi, prava paprika i povrće. A to je preko granice ista je Baranja. I kad se idem u Mađarsku, jedva čekam da krenem u Hrvatsku. Wow. Kući. I onda koliko generacije ste održali taj identitet? Pa- Kako si u Mađarskoj? Pa moja prabaka nije ni znala mađarske. Aha. Ona je žokački, hrvatski pričala. Moja ćerka živi u Njemačkoj, ona isto priča. Imamo isto kulturno društvo i pa suradnju imam tu na ovu stranu kad je to mali 10-15 km i to. Jako puno prijatelja imam tu. Sad ćemo da probamo. Može. Evo sad sam probao i mogu vam reći da je odlična stvar. Recite mi nešto o sastojcima. Od gra, normalno, domaća šunka, domaća kobasica i povrće, mislim to je standard. I pa još ima neki začini, prava mađarska paprika. Da, i to su vaše kobasice, jel? I to naše kobasice što ja privatno radim i naša šunka, posušimo godinu dana i još više.